Razgovor s povodom. Dragi poštovani predstavnici medija, srdačno vas pozdravljam na ovoj konferenciji na kojoj vam želimo predstaviti program za naš rođendan. Prije svega, nama požeškim muzealcima je neizmjerno čast što možemo biti dio ove stoljetne priče, odnosno slavlja za 100. rođendan. Najljepšu čestitku već smo dobili, a to je naš novo uređeni muzej s novim stalnim postavom i novim izložbenim dvoranama i čuvaonicama građe. Hvala zato i našem osnivaču gradu Požegi, Ministarstvu regionalnog razvoja i europskih fondova te Ministarstvu kulture i medija. A naš rođendanski program podijeljen je u dva dijela. Prvi je namijenjen za učenike osnovnih i srednjih škola te vrtićarce koji će biti u 12 sati, a o njemu će više reći Ivona Vukušić, djelatnica za odnose s javnošću. Ivone. Hvala. Evo, kako bismo podigli svijest javnosti o očuvanju i važnosti očuvanja kulturne baštine, unaprijedili suradnju muzeja i drugih odgojno-obrazovnih ustanova u zajednici, te potaknuli kreativno izražavanje i stvaralaštvo djece vrtićke i školske dobi, Gradski muzej Požega osmislio je natječaj za najbolju čestitku povodom 100. rođendana muzeja. Natječaj traje od 16. rujna do 30. studenog, a proglašenje pobjednika održat će se na veliki 100. rođendan, to jest 6. prosinca u 12 sati u prostoru muzeja. Natječaj je namijenjen razrednim i vrtićkim skupinama i podijeljen u 4 kategorije. Prva kategorija su vrtićke skupine, druga kategorija niži razredi osnovne škole, treća kategorija viši razredi osnovne škole i četvrta kategorija srednje škole. Čestitke su se mogle izraditi u digitalnom obliku, ali i svim drugim likovnim tehnikama. Prosudbeno povjerenstvo odabralo je 12 čestitki, po 3 svake kategorije sudionika na temelju originalnosti, kreativnosti i inovativnosti. Ukupno je pristiglo 39 čestitki, što je prosudbenom povjerenstvu predstavilo veliki izazov, jer su sve čestitke izrađene s puno pažnje i ljubavi. Veliki odaziv dokazi da su ciljevi natječaja ostvareni, te na taj način muzej nastavlja svoju ulogu čuvanja i promicanja povijesti i kulturne baštine u našoj zajednici. Evo, iskoristila bih također ovu priliku da se zahvalim svim učenicima i mentorima koji su sudjelovali u natječaju. Evo, hvala Ivoni, a naš popodnevni slavljenički program počinje u 17 sati živim slikama u našem stalnom postavu. Osobe obučene u povijesne kostime različitih vremena na poseban način dočarat će prošlost našeg grada i požeškog kraja. U većini prostora stalnog postava zateći ćete osobe koje će svojim kostimima, a neki glumom, pjesmom i pričom predstaviti prošla vremena. Žive slike trajat će do 19 sati. U 18 sati u ovom prostoru imat ćemo predstavljanje našeg novog kalendara, a u njemu će nam više reći naša muzejska savjetnica Maja Žepčević-Matić. Maja, izvolite. Znači, vi svi jako dobro znate da su kalendari Gradskog muzeja Požega uvijek posebni, ali vjerujemo da će ovaj kalendar za 2025. godinu nadmašiti sve dosadašnje. Riječ je naime o zidnom kalendaru sa 12 stranica na kojima smo na najljepši mogući način prezentirali ono što je naše najveće postignuće, kao što je rekla ravnateljica, ovoj godini, naš stalni postav od Panonskog mora do Grgurevskih gora. Dakle, sa 12 pomno odabranih detalja našeg postava, uhvaćenih okom fotografa Karla Hruškara i fotokače, s dizajnom sad već naše kućne dizajnerice Maje Gjajić, uskladili smo ih dakle sa godišnjim ritmom našeg grada. Kustoski tim, koji je inače i autor našeg postava, uskoro i autor velikog kataloga postava koji je u finalnoj fazi izrade, evo, na svakoj stranici kalendara na poseban način je apostrofirao, odnosno interpretirao po jedan pomno odabrani predmet. Tako da, evo, kao što vidite, naš kalendar nema samo estetsku, praktičnu ulogu, ne samo, dakle, ulogu jačanja identiteta, što je nama najveća želja i jedan od osnovnih zadataka, nego i edukativnu ulogu kojom potiče naše građane da upoznaju i sve ostale predmete i baštinske priče čestim dolascima u naš muzej, jer kao što znate, u našem gradu je muzej dobra navika. Evo,
to je to. Evo, hvala Maji. Nakon toga premještamo se u naše muzejsko dvorište, gdje ćemo u 19 sati uz pjevanje božićnih pjesama kititi naš bor. I to ne bilo kakvim ukrasima, nego jedinstvenim ukrasima, malim rudinskim glavama. Nakon toga slijedi rođendanski koncert gradske glazbe Trenkovi panduri. Poslije toga je predstavljanje našeg novog, rekla bih, jedinstvenog muzejskog suvenira, ne samo u Hrvatskoj, nego i puno šire, a to je muzejski pjenušac. Nama nije dosad poznato da je jedan muzej, znači ovakvoga tipa, osim muzeja šampanca, ima svoj vlastiti pjenušac. Napunjen je u poznatoj vinariji pjenušci i vina Josipović. Dizajn naljepnice radila je Maja Gjajić. Njegova edicija je ograničena, znači 100 boca pjenušca za 100 godina muzeja. Prodaje počinje, znači, 6.12. A nakon toga slijedi rođendansko slavlje uz rođendansku tortu, medenog srca, vina vinarije Kaptol, Perak, Kutjevo DD i kuhano vino do 21 sat. I ovom prilikom svima se zahvaljujem na donaciji, znači, tih vina kao i torte. Inače, slavlje naših 100 godina nastavljamo tijekom cijele iduće godine izložbama, predavanjima, radionicama, koncertima i drugim, evo, zanimljivim programima. Hvala lijepa. Razgovor s povodom.